Ovako je zgrada Oružane u Karlovačkoj Zvijezdi izgledala prije 9 mjeseci. A ovako izgleda sada. Promjene nisu vidljive samo izvana i unutrašnjost regionalnog centra kompetentnosti Karlovačke županije blista. Svi radovi su u završnoj fazi, a već naveliko se prostor od 3000 kvadrata, prizemlje prvi i drugi kat, pune vrijednom i modernom opremom za elektrotehničke, strojarske i turističke kabinete. Oprema koja će biti inovativna za razvijanje kreativnosti i koja će biti suport gospodarstvu za kako stručna usavršavanja, tako na gradnju dosadašnjih spoznaja koje su do sada naučili u okviru svog školovanja i koja će biti temelj za cjeloživotno obrazovanje, obrazovanje odraslih. Vjerujem da ćemo kroz 10. mjesec biti u situaciji da ove robotske ruke, Fanukove, zajedno sa našim profesorima i nastavnicima koji predaju predmet robotike u Tehničkoj školi Karlovac, čim prije osposobimo, isprogramiramo i stavimo u funkciju nastave. Vjerujemo da takva oprema, moderna oprema, će biti također jedna motivacija da djeca upisuju deficitarna zanimanja. RCK bi službeno otvorenje trebao imati početkom listopada, kada će u centar ući i učenici tehničke te trgovačko-ugostiteljske škole. Sve staro, od strojeva do robota, zamijenit će novo. Ono što su do sada mogli u skromnim uvjetima roboti, koje smo imali jedan mali robot koji je u funkciji već više od 10 godina, ali je bio primjeren za nastavu robotike, ovo je jedan veliki kvalitativni skok što se tiče same tehnologije i tehnike i nešto što na tržištu i od eminentnog proizvođača. Dakle, moći će programirati postojeće robotske ruke, zadavati im različite poslove i funkcije, jer se ovakvi slični roboti nalaze u realnom sektoru u našem okruženju i industriji, od HS produkta, TTK i sličnih firmi i obrta. Dio robotske opreme učenici tehničke škole će početi koristiti tek iduće godine. Do tada bi i svi nastavnici i profesori trebali završiti s potrebnim edukacijama. Planirano je tako da se ne opće obrazovni dio programa i predmeti, nego upravo vježbe, simulacije, laboratorijske vježbe itd. da se odrađuju u ovim kabinetima. A za to je potrebna naravno i priprema adekvatna kako nastavnika, tako i prostora, da bi onda edukacija bila primjerena. Otvaranjem regionalnog centra kompetentnosti u turizmu trgovačko-ugostiteljska škola će konačno moći prijeći u jednu smjenu. U Oružanu će preseliti školski praktikum i kuhinja i restoran pod starimi krovovi, pa će ona i u Radićevoj zatvoriti svoja vrata. Tako da one prostor namjeravamo prenamijeniti u kabinete, tako da onda u jednoj budućnosti sa postojećim prostorima i tom prenamjenom bi prešli na rad u jednoj smjeni. A mi se sad trenutno nalazimo na terasi našeg budućeg kabineta. Osim naših učenika koji će tu naravno obavljati svoje vježbe i praktičnu nastavu, tendencija je da prostor bude koliko god je moguće otvoren prema javnosti, tako da ovdje će biti onda terasa, a unutra restoran i kuhinja otvorenog tipa. Još su tu kabineti, znači slastičarstva, znači slastičarna i prostor za prodaju, i preselit ćemo i našu suvenirnicu ove prostore, tako da su, evo, to su 3-4 kabineta koji su, znači, onda otvoreni za javnost. Još su u planu, još je ovdje, bit će turistički informativni centar, poduzetništvo u turizmu, znači to se ovako zove više ekonomsko-turistički dio, a ostatak je za ugostiteljstvo. U novoj kuhinji nesumnjivo će učenici još vještije pripremati ukusna jela. Naši učenici će sada napokon imati priliku da se uče na strojevima koji su najnoviji, tako da nakon što završi školu ne bi im trebale biti nikakve potrebne dodatne edukacije i upoznavanje sa nekakvom opremom koja postoji kod ugostitelja kod koji će inače raditi. Pa svašta će imati, evo, od najsuvremenijih pečnica, pizza peći, stroj za temperiranje čokolade, vitrina za sladolede, vitrina za, ne znam, frižderi za vino. Ma, najmodernije što su se mogli sjetiti, evo, sve smo uspjeli obaviti. Projekt vrijedan gotovo 5 milijuna eura traje 4 godine, financiran je iz 3 različita ugovora o dodjeli sredstava. U njegovoj pripremi od samoga početka sudjeluje i Regionalna razvojna agencija Karlovačke županije. Dva najveća izazova, potres i pandemija, usporili su provedbu. Prilikom potresa, to je bio prvi veći izazov koji je pogodio samu provedbu,
Nakon toga, znači, dobila je zgrada crvenu naljepnicu, morali smo ići u potpuno rušenje zgrade, u cjelokupnu kompletnu izmjenu projektne dokumentacije što se tiče i glavnog projekta i troškovnika, izmjene građevinskih dozvola i slično. Također, to nam je povlačilo izradu dokumentacije o javnoj nabavi za sami odabir izvođača radova. Nakon što smo uspjeli konačno dobiti izvođača, došla je i korona, koja nam je tu onda dosta zakočila samu dobavu materijala, došlo je do užasnih povećanja jediničnih cijena u građevinskom sektoru i možemo reći da nam se u biti projekt produljio pa skoro za cijelu godinu dana, ajmo reći 9 mjeseci, nekih nam je to oduzelo vremena. Sada konačno Oružana svojim novim izgledom daje novi sjaj centralnom trgu Karlovačke zvijezde. Novi sadržaj udahnut će mu i živost. Pa sada će biti nova, moderna, što se nas tiče potpuno završena. Evo, stvarno se nadamo da će to krajem ovog 9. mjeseca sve završiti, da će zgrada proći tehnički pregled, da ćemo dobiti uporabnu dozvolu i ono što je najvažnije da će škole napokon, nakon evo skoro više od 4 godine, moći početi koristiti prostore i učenici uživati u svemu ovom što smo im valjda omogućili. A ono što je prioritet i što uvijek naglašavamo, želimo da naša djeca, kako učenici tehničke, tako i turističko-ugostiteljske škole, kad iziđu iz svog trogodišnjeg ili četverogodišnjeg programa u tvrtkama kojima budu zaposleni, bez pripreme i dodatnih edukacija mogu raditi na takvoj opremi. S tim da mi planiramo uvođenje i novih programa. Evo, od ove školske godine smo uvali program tehnička posluživanja koji je napravljen baš u okviru ovog projekta RCK. Znači, mi i škola u Opatiji, evo, to su i za sad jedne dvije ugostiteljske škole koje provode taj program, ali i druge škole koje su RCK u sektor turizma i ugostiteljstva su pisale nove programe za ovaj naš sektor, tako da možda već sljedeće ili one godine iza bi se moglo krenuti i njihovo izvođenje, a to su onda još bar jedno 3-4 nova programa koje mi možemo provoditi.